lijepo, dobrodošli na tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta na kraju stranačke klauzure koju smo imali za protekli vikend. Danas je ovo zadnji dan kada ćemo zadovoljni i veseli zapravo i napustiti Šibenik i se svojim kućama. Ciljevi klauzure, kako smo i najavljivali, su bili jačanje Domovinskog pokreta, stvaranje dodatne kohezije i povezanosti, poglavito u segmentu proteklih izbora koji su bili parlamentarnih i izbora za EU parlament, ali jednako tako i ovih unutarstranačkih iz kojih izlazimo jači, sa jasnijom vizijom tko smo, što smo, kamo idemo, sa jasnije definiranim politikama koje provodimo. I u tom smislu vrlo je lijepo bilo slušati zapravo i naše ministre, gdje su evo sada i šire broju stranačkih dužnosnika pojasnili otprilike koji je naš smjer, ono što javnost Hrvatskoj može očekivati od nas iz Domovinskog pokreta, koji smo preuzeli odgovornost za najvažnije resore u državi. To je svakako demografija, gospodarstvo i poljoprivreda, jer što može biti važnije od obitelji, od rađanja djece, od prehrane i ishrane domaćom hranom, od energetske sigurnosti i dobrih plaća i radnih mjesta. Mislim da ćete se složiti da nema te ideologije koja nadvladava ovu ideologiju i da nema važnijih resora nego ovi koji smo se prihvatili. Poglavito u situaciji što zapravo i cjelokupan politički spektar potvrđuje, u situaciju u kojoj se Hrvatska nalazi, a to je situacija vrlo loših demografskih trendova na koje treba dati jasan i rezolutan odgovor. A jednako tako i predsjednici podružnica, jednako sa saborskim zastupnicima kojima je ovo prvi radni tjedan evo nakon ljetne stanke i koji su izdefinirali također zakonske prijedloge s kojima ćemo ići i mijenjati Hrvatsku na bolje. Ono što vas sigurno zanima također jeste odluka, jer smo to i najavili i obećali predsjedništvo Domovinskog pokreta vezano za kandidate na predsjedničkim izborima i mogu vas evo danas konačno izvijestiti ono što smo vam zapravo obećavali da ćemo napraviti početkom rujna, a to je da je predsjedništvo Domovinskog pokreta jednoglasno donijelo odluku o podršci Draganu Primorcu kao neovisnom kandidatu. Za to smo se odlučili, uzevši dovoljno vremena, pogledati i sagledati i političku situaciju i konstelacije kakve jesu u današnjem trenutku u Hrvatskoj, ali jednako tako i ozbiljnost kandidata koji su istakli svoje kandidature. Kad pogledate političku scenu, odnosno kandidate koji pripadaju u centru i desno, jedino gospodin Dragan Primorac je kandidat za kojeg možemo zaključiti da ima ozbiljnu kampanju i da ima ozbiljne šanse napraviti pobjednički rezultat. U tom smislu, zajedno kroz promišljanje o sinergiji vladajuće koalicije, stav predsjedništva Domovinskog pokreta je bio da treba podržati gospodina Dragana Primorca i u tom svojstvu smo i donijeli odluku koju sam pravo vam saopćio.